Obljetnica uspješne obrane Livna i Livanjskog kraja obilježava se u znak sjećanja na najveći i najteži neprijateljski napad na Livno u Domovinskom ratu, koji se zbio od 13. do 23. travnja 1992. godine. Ovogodišnja 33. obljetnica za sve Livnjake ima posebno značenje. Predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović je odlikovao Livanjsku brigadu posebnom čašću koja i pripada prvoj brigadi hrvatskog naroda u BiH. Uz odlikovanja Livanjske ratne brigade, predsjednik Milanović je biranim riječima govorio o značaju Livna u Domovinskom ratu. Kažem li da je Predsoblje ili predvorje Dalmacije u Niziću Livno, jer Livno je puno više od Predsoblja. Livno je prostor i kuća za sebe, ali da, odavde se kontrolira drugi prostor, a taj drugi prostor koji je puno više od prostora i koji nije obična parcela je Republika Hrvatska, čiji sam ja predsjednik, i ta pobjeda 23. travnja 1992. godine je bila jako neopisivo važna za Hrvatsku. Obrana Livna i odbacivanje neprijatelja je bilo jako neopisivo važno za Hrvatsku i ako ćemo malo slobodnije tumačiti, a daću si tu slobodu, onda mogu reći da je Oluja započela ne 94. u zimu, nego možda još u proljeće 92. godine ovdje obranom Livna. Livanjska brigada osnovana je od strane općinskog kriznog štaba na sjednici u livanjskom selu Dobro 23. rujna 1991. godine. Godinu dana poslije, u vrijeme najtežih napada na Livno, dobiva svoje ime Petar Krešimir IV. Bila je to brigada koja nije znala za poraz, koja nije izgubila niti jednog četvornog metra, brigada koja na svom ratnom putu nije počinila niti jedan zločin. Za pobjedu u obrani Livna i cijelog Domovinskog rata 114 pripadnika brigade je dala ono najvrijednije, svoj život, a 420 ih je ranjeno. Nakon 33 godine dočekali smo odlikovanje od predsjednika Republike Hrvatske za našu brigadu. Sretan sam, jednostavno rečeno sretan i zadovoljan. Naša Livanjska brigada je stvarno zaslužila samom obranom grada Livna i Hrvatske, mogu vam reći, sigurno ovo što je danas dobila. Ne samo što je to prva brigada osnovana u Hrvata u Bosni i Hercegovini, to je najveća formacija HV-a koja je postojala. Znači, kroz njen cijeli taj tijek je prošlo 7150 ljudi. Osim ove naše bojišnice od 80 nešto kilometara, znači išlo je se i u Mostar, išlo je se i u Skoplje i Rama i taj dio. Znači, jednostavno gdje je bilo potrebe, Središnja svečanost proslave 33. obljetnice obrane Livna započela je svetom misom i svečanim mimohodom, a nastavljena svečanom sjednicom na kojoj su se Livnjaci, njihovi gosti, osim odlikovanja Livanjske brigade, prisjetili i herojstava branitelja Livna. Odana je počast poginulim i umrlim braniteljima koji su dali najviši doprinos u očuvanju najvećih vrijednosti. Mislim da je danas svaki Livnjak i svaki čovjek kojem je Livno na srcu ponosan, preponosan. Doista svi smo ponosni na brigadu, ali i na sve branitelje u jednoj zahvalnosti i sa jednom porukom ipak u izazovnim vremenima današnjice, porukom mira iz Livna. Sjećamo se svih onih koji su žrtvovali svoj život. To su bili teški i tužni trenuci za sve nas koji smo prolazili, a oni su dali ono svoje najvrijednije, dali su svoj život za slobodu koju mi danas živimo i uživamo. Branili su svoje ognjište, svoj dom, svoju domovinu Bosnu i Hercegovinu. Obilježavanje 33. obljetnice obrane Livna nastavljeno je nakon svečane sjednice u Rujanima i Čelebiću, svetim misama, te prigodnim druženjem branitelja koji su nekoć u tim livanjskim selima branili i obranili svoje Livno.